bere, tačnije moja kuća, da, od ove tačke 3 km lagano, samo nizbrdo je sve, ovo predmijena nam pješačka tura, a ovo će biti možda za vršiću ovu pješačku turu sa ovim video snimkom za danas, ovaj, predivno ljudi, tako je, da je duvalo malo preko grlice, tako bio ovo lunim vjetar, da je to bio, to ne znam, evo, to je jedan od jačih malo vjetra koje pamtim, ovaj, na grlici. Ali takav je dan, mada bolje nego kiša, neka duva, samo da nema kiše, kad je kiša onda ne možete stvarno ništa, kad je vjetar možete se obući i sve, ali kad je kiša. Predivna nam pješačka tura, uživanje podnevna pješačka tura, mislim da će biti oko 15 km, ovaj. Pa sam čekao Fleka, odavno bih možda već bio kući, ali čekao sam Fleka, tražio sam ga 45 minuta, sam negdje izgubio, oko crkve Svetoga Jovana, onom stranom gore, ovaj. Šta ću, morao sam ga čekati, da ga zovem. A olu ni vjetar sigurno me paše i ne čuje. Kao 45 minuta, nego bili tu neki ljudi izveo, neki čovjek, neke ruse gore malo na ova, što bi sreko na vazdu, pa su malo čak ulo s njima, tamo su ubili malo vrijeme, dok dođe sreko, tamo su mi krenuli, a reko idem po ovom izbrdu, pa da kod sreko, da mi zamane oko 5 minuta, ja za sreko.